Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana donosimo. Postavljena nova punionica električnih automobila u Uvali Jazine. Svečani prijem dobrovoljnih darivatelja krvi u Domu Zadarske županije. Predstavljen financijski plan Županijske lučke uprave. Ponovno pokretanje postupka prodaje bivše zgrade Zavoda za javno zdravstvo. Projekt uređenja Lučice Jazine sa svoje četiri faze ukupno je koštao 21 milijun kuna. Obnovljen je obalni zid i šetnica, a vraćene su i palme. Nakon tehničkog pregleda, Lučica će biti vraćena u promet. Predstavnici grada Zadra i županije posjetili su Uvalu Jazine s uređenom obalnom linijom i parkiralištem. Jučer sam ujutro stao namjerno kad nije bilo nikoga i prošetao da uživam jednostavno u ovom dijelu grada i zaista je krasan. A ono što treba istaknuti ovdje da evo, sinergijom i jednom zajedništvom grad Zadar, županijska lučka uprava, ministarstvo, svak po malo i napravimo ovako jedan, svake godine možemo uljepšati naš grad da nam bude sve bolji i ljepši. Županijska lučka uprava, Zadarska županija i Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture uložili su 6,2 milijuna kuna u uređenje Lučice Jazine u ovoj fazi, a ukupno sve četiri faze stajale su 21 milijun kuna. Nakon tehničkog pregleda Lučica će biti vraćena u promet. Danas se nalazimo, iako nije ovo službeno otvorenje, jer još nije tehnički pregled prošao, nakon tehničkog pregleda vraćamo Lučicu u uporabu. Završena investicija od 6.200.000 kuna, ukupno četiri faze, županijska lučka uprava zajedno sa županijom i ministarstvom investirala preko 21 milijuna kuna sa PDV-om. Mogu samo reći reakcije građana i reakcije ljudi koje susrećem da su vrlo pozitivne, jer ovo je jedan reprezentativan ulaz u naš grad. Broj parkirnih mjesta smanjen je. Evo, što se tiče same znači uređenosti ovog prostora, svjesno se išlo na jedan dio manje uređenih parkirnih mjesta, jer upravo smatramo da ovaj dio šetnice mora biti reprezentativan, pogotovo sa ovim projektom u kojem su palme morale biti vraćene. I to se znači vratilo na ovo staro mjesto. Želimo da ovo također mjesto bude reprezentativno i cijela ova obala, cijela šetnica da bude u jednom pravom svjetlu i bolja nego što je bila. Tako da evo, cilj je nas u gradu Zadru da ovo, da pa će, evo sami ste rekao je gospodin Šikibula, da nasljedi polako će to zasijati, polako ćemo urediti hortikulturno i ovo mjesto će biti jedno okupljalište, kao što sami vidite, i šetalište koje je na diku naših građana, odnosno svih nas ovdje koji živimo. Uređenjem Uvale Jazine Zadar je dobio oko 130 metara nove bračkim kamenom popločene rive. Projekt je dovršen i ranije od ugovorenog roka, a ishod je i moderno pristanište. U Uvali Jazine postavljena je nova punionica električnih automobila. Gradonačelnik Dukić sa suradnicima jučer je bio u obilasku iste. Gradski su čelnici jučer obišli novo postavljenu punionicu električnih automobila na novouređenoj šetnici u Uvali Jazine. Elen punionica postavlja se u okviru razvojnog projekta HEPA e-mobilnost. Riječ je o brzoj punionici, a za potrebe punjenja osigurana su dva parkirna mjesta. To je naš plan, da otprilike se pripremamo, što su i smjernice Europske unije, da ćemo imati u budućnosti sve više električnih vozila. Tako evo, vjerujem da će i grad Zadar od iduće godine imati jedno, ja se to čusto ovako vjerujem. I to je ono što je smjernica da polako gradimo novu budućnost i nove smjernice i da u idućih 20 možda godina ili nešto većina svih prijenosa, odnosno vozila, bude na električni pogon ili jedna mješavina, ali to je ono što grad Zadar polako uvodi. Evo, do sada ovo je četvrta punionica i vjerujem da ćemo uskoro imati više. Radi se o stvari drugoj postavljenoj LM punionici. Znači, ona se postavlja u sklopu projekta koje provodi HEP, koji se zove e-mobilnost. Znači, to je poticanje ekološkega načina transporta. To nam je u stvari zakonska obaveza, znači postoji zakon o infrastrukturi za alternativna goriva i pripadajuća europska direktiva, znači prema kojoj je usvojen naš zakon.
Znači HEP je u stvari gotovo svim gradovima postavio ovakav tip punionica, znači radi se o brzoj punionici s vremenom punjenja od sat do 4 sata, to sad ovisi o bateriji automobila. Također parkiranje za takva vozila punjenja će biti, znači, besplatno. Uz postojeće 4 plan je postaviti još punionica jer se do 2030. planira smanjenje emisija CO2 za 40%. Nadamo se da ćemo u buduće još postaviti, znači, takvih punionica kako bi poticali to ekološki transport. Budući da je grad Zara i potpisnik sporazuma gradonačelnika, gdje smo se obavezali smanjiti emisije CO2 za najmanje 20% do 2020. A sada prema, znači, novim EU pravilima, znači, obaveza je za sve članice smanjenje emisija do 2030. godine za 40%. U veljači 2017. postavljena je prva punionica u ulici Bartola Kašića. Od otvaranja na toj se punionici punilo 550 električnih vozila. Uglavnom to koriste, znači, i turisti, znači, na ovoj prvoj punionici. Od otvorenja, znači od 2017. godine, oko 550 vozila, znači, se do sada punilo, što odgovara otprilike 100.000 pređenih kilometara, a ušteđeno je oko 15 tona CO2 ako se usporedi sa konvencionalnim vozilom na dizelski pogon. Grad Zadar je kao potpisnik sporazuma gradonačelnika u svrhu poticanja korištenja čistijeg oblika prijevoza, podizanja razine svijesti građana, smanjenja emisija CO2 i poboljšanja turističke ponude, te u konačnici poboljšanja kvalitete života u Zadru, prepoznao značaj uvođenja odrednica održivog razvoja u sektoru energetike i prometa, te će nastaviti provoditi ovakve projekte i u budućnosti. Ako itko zaslužuje imati svoj dan, onda su to dobrovoljni darivatelji krvi, a isti se upravo obilježava na današnji dan. Tim povodom upriličen je svečani prijem na kojem su darivateljima laureatima uručena i priznanja. Unatoč naprednoj tehnologiji, znanstvenim dostignućima i modernim laboratorijima, krv je jedini lijek koji se ne može proizvesti umjetnim putem. Zalihe ove životno važne tekućine stvaraju se dobrom voljom nesebičnih ljudi. 33 darivatelja danas je dobilo priznanje za svoju humanost i to za 35, 50, 75 i 100 puta darovanu krv. Već dulji niz godina za redom mi ovaj dan obilježavamo na način da bude organiziran prijem župana Zadarske županije sa njegovim suradnicima i tom prigodom se dodjeljuju priznanja za jubilarne darivatelje krvi koji u aktualnoj godini ispune određeni broj davanja. To su za žene priznanja od 35, 55, 75 i 100 puta darovanu krv, a za muškarce 50, 75 i 100 puta darovanu krv. Ove godine imamo 33 jubilarna darivatelja krvi, imamo dvije dame sa 35 darivanja, 24 darivatelja za 50 davanja, 5 darivatelja za 75 davanja i dvojicu sa rekordnih 100 darivanja. Ja vam te spomenuo da je vas 33 dobitnika ovdje prisutno, pa smo mi malo to zaračunali, pa je ispalo da ste ukupno dali 1845 puta krv. To znači da ste 1845 puta pomogli nekome od svojih susjeda, prijatelja, rodbine, znanaca i neznanaca, što je jedan od bitnih humanih činova i djela koje, nažalost, se jako malo spominju danas u našim medijima. Danas je najbitnija neka tragedija, najbitnije neki problem, a nitko ne spominje ljude koji nesebično daju sebe za pomoć nekom drugom. Želim vam čestitati vaš dan, dan 25. listopada, i s ove govornice mogu poručiti da ćemo mi aktivnosti našeg društva Crvenog križa dalje pratiti kako financijski, tako i moralno. Darovana krv spašava živote stotina ljudi. Kao turističko područje svjedoci smo porastu potražnje za ovim lijekom u vrijeme sezone, kada mnogi bolnički centri traže dodatne zalihe. Ono što svi smatraju bitnim na ovom području jeste edukacija mladih ljudi o važnosti i potrebi darivanja krvi. Počeo sam krv aktivno davati od 85. godine. Znači, to vam je sada nekih 34 godine, za tih 34 godine nakupio se ovaj broj davanja. Stotka okruglo. Mislim da je to jedan od najhumanijih činova koje čovjek može napraviti, uraditi. Jer kad ti daješ dio sebe nekome,
nepoznatom ili poznatom, nije bitno kod nas o kome se radi. Osjećaj je neopisiv. Osjećaj zadovoljstva i ispunjenosti nečim kad znaš da si mogao u isto vrijeme spasiti od one male bebe pa do onoga stradalnika u prometu itd. A samim tim je osjećaj još ugodniji kad znamo da krv nije moguće proizvesti na umjetni način. Znači dajemo mi dio sebe kao darivatelji krvi. Postoje različita tumačenja koga se drži ili definira kao dobrovoljnog darivatelja krvi. Kad bi sve one koji su barem jednom darovali krv, pa više ne daju, onda bi ta brojka bila ogromna. A ako uzimamo da oni koji su barem jednom u zadnje dvije godine darovali krv, onda je to brojka od nekih 6-7 tisuća. Spoznaja da su nekom upravo oni spasili život, snažna je motivacija koja ovogodišnje laureate pokreće da budu dio tog lanca dobrote, dok god ih zdravlje služi. Županijska lučka uprava predstavila je na kolegiju župana svoj financijski plan. Planirani prihodi su preko 38 milijuna kuna, a samo za infrastrukturne projekte uložit će se 37,8 milijuna kuna. Županijska lučka uprava Zadar predstavila je na kolegiju župana svoj godišnji financijski plan i to zbog rastućih prihoda i rashoda. Ravnatelj županijske lučke uprave Davor Škibola prvo je govorio o prihodima ovog državnog tijela. Što se tiče plana prihoda županijske lučke uprave, ja bih sad prvo rekao da se prihodi lučke uprave su lučke pristojbe, lučke naknade, naknade od koncesije za obavljanje lučkih djelatnosti u skladu sa zakonom, sredstva iz proračuna i ostali prihodi. Što je gospodin Lašto pročelnik rekao, naši prihod, planirani prihodi 2019. 38 milijuna 606 tisuća kuna, od toga su prihode iz vlastite djelatnosti preko 12 milijuna 806 tisuća kuna, sredstva iz proračuna kohezijskog fonda EU 20 milijuna 731 tisuću kuna, sredstva iz državnog proračuna preko 10 milijuna kuna, to je negdje cirka 10 milijuna 200 tisuća kuna. Tu moram zahvaliti ministarstvu i prepoznavanje svih naših projekata koje provodimo, gdje je izdašno nam i pomažu u tome. Sredstva Zadarske županije kao svake godine, 3 milijuna kuna znaju biti veća, ali definitivno je korektno i u redu. Sredstva iz grada Zadra su 1 milijun kuna, i sredstva iz općine Sali su nekih 400 tisuća kuna. Rashodi županijske lučke uprave svode se na investiranje u infrastrukturu i projekte, a ove godine u infrastrukturu uložit će se više od 37 milijuna kuna. Što se tiče plana rashoda, plan je preko 37 milijuna 808 tisuća kuna uložiti u samu infrastrukturu. Ja ću samo nabrojiti neke projekte koji smo ove godine završili što se tiče i rekonstrukcije i sanacije. To su luka Turanj, luka Pag, Škarda, luka Lukoran, evo Jazin ovih dana. Što se tiče gradilišta koja su otvorena i u koji sad trenutno ulažemo, spomenut ću Pakoštane, mjesto luka na Dugom otoku, Mrljane na otoku Pašmanu, Silba. Ravnatelj je spomenuo i europske projekte koji su u tijeku, te naglasio kako za sad sve ide po planu. Evo, samo ću vas još izvijestiti da evo naš EU projekt i svi EU projekti koji provodimo idu svojim tijekom i nadamo se da će to biti završeno u roku kojim smo planirali. Završeni su radovi u uvali Jazine, a financijskim planom županijske lučke uprave predviđeni su i radovi u lukama Pag, Škarda i Zadar Bregdeti. Iz Zavoda za javno zdravstvo Zadar predloženo je pokretanje postupka prodaje zgrade u kojem je zavod donedavno djelovao. Prihod od prodaje trebao bi po ugovoru iz 2007. ići u svrhu opremanja pripadajućih sadržaja u zgradi poliklinike.
Zavod za javno zdravstvo u Zadru ponovno će pokušati prodati zgradu u kojoj su donedavno djelovali. Naime, iz zavoda je predloženo ponovno pokretanje postupka prodaje zgrade bivše poliklinike, a prema ugovoru iz 2007. prihod od prodaje bio bi namijenjen opremanju nove zadarske poliklinike. Zavod za javno zdravstvo donio je odluku u kojoj Zadarske županije traži suglasnost za ponovno pokretanje postupka prodaje nekretnine u biti zgrade stare poliklinike na adresi Kolovare 2B. U biti radi se o 3 čestice zemlje ukupne površine 1090 kvadrata koje u naravi predstavljaju poslovnu zgradu sa pripadajućim zemljištem. Obveza Zadarske županije za prodajom navedene zgrade, odnosno zavoda, proizlazi iz sporazuma o sufinanciranju radova na izgradnji Poliklinike opće bolnice Zadar, zaključeni između Ministarstva zdravlja i Zadarske županije još 2007. godine. Za ovu nekretninu prethodno su se provela 2 natječaja, ali nije bilo zainteresiranih, a vrijednost nekretnine po novoj procjeni sada je znatno manja. Jer se Zadarska županija kao suinvestitor obvezala da će sredstva od prodaje navedene zgrade uložiti u opremanje pripada i sadržaja nove zgrade poliklinike. Sukladno tome, Zavod za javno zdravstvo je proveo, odnosno na temelju odluke Županijske skupštine iz 2013. godine, Zavod za javno zdravstvo je proveo postupak prodaje nekretnine po cijeni od 26,5 milijuna kuna. Provela su se 2 natječaja po navedenoj cijeni. Na navedene natječaje nije bilo zainteresiranih kupaca, te je Zavod za javno zdravstvo dao nalog da se izradi novi procjedbeni elaborat. Po tom novom procjedbenom elaboratu vrijednost navedene nekretnine je trenutno 17 milijuna i 5 tisuća kuna. Naglašavam da je procjedbeni elaborat dobio pozitivno mišljenje zajedničkog procjeniteljskog povjerenstva Zadarske županije i grada Zadra. O sudbini zgrade bivše poliklinike te pripadajućeg joj zemljišta odlučit će se na Županijskoj skupštini gdje je ovaj prijedlog poslan na nadležno postupanje. Pretežno sunčano prevladavalo je i danas i tijekom vikenda očekuje nas razmjerno toplo i sunčano. Slijedi vremenska prognoza. Danas je prevladavalo većinom sunčano vrijeme. Puhala je umjerena bura. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, a najviša dnevna uglavnom od 21 do 26 stupnjeva Celzijusa. Vrijeme sutra većinom sunčano, puhat će mjestimice umjerena bura, a danju sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka između 12 i 17, a najviša dnevna od 20 do 25 stupnjeva Celzijusa. Pratili ste vijesti dana Adriatic televizije. Ostanite uz naš program i ugodan nastavak večeri.